Ovo je početak pregovora o formiranju skupštinske većine. Ono što smo mi kao blok građanskih stranaka, lijevo orijentiranih stranaka dogovorili, će biti ulazna informacija za ove druge stranke koje su danas također tu prisutne. Imamo legitimitet da predstavljamo više od 125.000 građana u kantonu Sarajevo. Cilj koji smo postavili na ovom sastanku je da ćemo do kraja ove godine imati budžet koji će skrojiti ova skupštinska većina. Mi smo danas zadužili radne grupe koje će raditi na usaglašavanju naših dokumenata, jer Narod pravda ima svoj dokument koji je također vrlo detaljan i te će radne grupe raditi marljivo i naporno u narednih nekoliko dana, a mi na kontrolnim sastancima koji će biti redovni, dakle, tu dinamiku na neki način prilagoditi ovom cilju da se prije nove godine nova skupštinska većina i nova vlada pozabave rješavanjem ovih problema, imaju budžet koji će biti odraz naših politika, ne onoga što je do sad bio slučaj. Čvrsto smo opredjeljeni da idemo zajedno u formiranje skupštinske većine koja će, čini mi se, po prvi puta biti formirana prije svega na bazi vrlo preciznog i konkretnog programa, mjera, akcionih planova i svega onoga što bi trebala raditi buduća vlast, a tek nakon toga, između ostalog, i na kadrovskim rješenjima. I uvjereni smo, kao što je već rečeno, da će ovaj proces biti okončan do kraja ove godine.